Dragi prijatelji, dobrodošli na 12. obljetnicu kazališta Planetart. Htio bih se prije svega zahvaliti svima koji su omogućili da dođemo do puberteta. Htio bih se posebno zahvaliti večeras našim pokroviteljima ove 12. obljetnice, IMI, jer je to velika stvar kada se jedna tvrtka odluči identificirati s određenim vrijednostima koje zastupa jedan kulturni i umjetnički projekt. Hvala. Molim vas jedan aplauz. Htio bih vam pustiti par čestitki koje smo dobili. I do remember the production very fondly, and the actors were great, and the people I met, it was a wonderful experience. Work of Planet Art is so impressive, bringing plays that Croatians wouldn't have seen otherwise to your country. Zečja rupa i dan danas ostaje prva na listi svih mojih predstava, upravo zbog snage, katarze koja se događala kako nama na sceni, tako i ono što je puno važnije, ljudima ispred nje. Could tell, even though I couldn't understand the language they were speaking in, that they had absolutely captured the essence of every scene of my play. To je put kazališta koje se pita i koje progovara o problemskim temama s kojima se svi suočavamo i kao pojedinci, i kao društvo. Dakle, dramski tekst koji govori o pobačaju. Tekst je napisala mlada poljska autorica Ana Vakulik, koja je večeras ovdje s nama i molim vas da ju pozdravite. Da ću zamoliti ovdje za jedan grupni poklon da dođu na scenu svi kolege, svi glumci, svi koji su sudjelovali u radu Planetarta i da se zajedno poklonimo na ovoj 12. obljetnici. Evo ga za idućih 12! Ne za pljuv!
Dobrodošli na Planet Art.